Splitsko-dalmatinska županijska skupština usvojila izvješće o radu župana za razdoblje od lipnja do prosinca prošle godine, kao i prijedlog programa rada skupštine za ovu godinu. Skupština raspravljala je o protekloj turističkoj sezoni te prihvatila osnovne smjernice za pripremu turističke 2010. godine. U srednjoj Dalmaciji ove turističke sezone očekuju se rezultati slični lanskim, odnosno 9,2 milijuna turističkih noćenja te 1,6 milijuna turističkih dolazaka. Iako je 2009. godinu obilježila svjetska turistička kriza, prema riječima direktora Splitsko-dalmatinske turističke zajednice Milija Razovića, svi oni koji su u sezonu ušli optimistični ostvarili su dobar rezultat. U odnosu na turistički rekordnu 2008. lani u Dalmaciji je zabilježeno 2% noćenja manje, odnosno 6% manje dolazaka. Više nego ikada do sada, lani su do izražaja došli pozitivni učinci autoceste, pa su dalmatinske plaže srca Jadrana postale glavnom plažom cijeloga Sredozemlja. Mislim da je, kad je u pitanju 2009. godina, protekla uzvraćaju ekonomske i financijske krize, ipak je znatno bolje nego što se očekivalo, pogotovo, kažem, kad razmišljamo kakva je bila atmosfera u ovo isto vrijeme protekle godine. Također, mislim da je turistički sektor odgovorio svojim zahtjevima kad je u pitanju ovogodišnja turistička sezona, bilo to u kvaliteti, turističkom prometu i svemu ono također. Srednja Dalmacija naime uložila više od 25 milijuna kuna u dodatnu promidžbu, pri čemu je pokrenula investicijski ciklus u turizmu vrijedan oko 700 milijuna kuna. Procjene govore da će turizam tijekom ove godine biti izložen udarima recesije, ali da će se njezine posljedice osjećati i nakon krize. To znači da će se uz podizanje kvalitete usluge i širenje turističke ponude trebati dalje nastaviti s promidžbenim aktivnostima na primarnim i sekundarnim emitivnim tržištima. Mislim da je realno očekivati prema stanju na međunarodnom emitivnim tržištima, prema stanju turističke potražnje, da je se može realno očekivati ponoviti 2009. godinu, da je bez obzira na to svi oni koji se direktno ili indirektno bave turizmom da mora imati voditi računa da je cijena još i dalje i da će biti dalje najznačajniji motivator, odnosno kod odabira turističke destinacije na koncu kod odlučivanja turističkih putovanja. I ove godine intenzivno se radi na udruženom oglašavanju hrvatskog turizma. Na promidžbu je već utrošeno više od 20 milijuna eura. Turistički djelatnici konačno su uvidjeli i važnost internetskog oglašavanja, budući su naši najčešći gosti oni mlađi od 30 godina. Last minute putovanja obilježit će i turističku 2010. predviđaju stručnjaci. S obzirom na cjelokupno stanje, mislim da uz dobro odrađenu ovog još dva mjeseca pred početak glavne turističke sezone ili pred početak turističke sezone da možemo biti zadovoljni. Više dvojbe nema. Svi koji sudjeluju u turističkom lancu, počevši od spremačica, kuhara i konobara, operativaca, menadžmenta i lokalne zajednice te države, mjerodavnog ministarstva i sustava turističkih zajednica, i ove će godine morati odraditi svoje zadaće. Radovi na autocesti Zagreb-Split-Dubrovnik, dionici Ravča-Vrgorac-Ploče se nastavljaju. Potvrdio je to splitsko-dalmatinski župan Ante Sanader, ističući kako ga je u to uvjerio direktor Hrvatskih autocesta Stjepko Boban. Tu nismo apsolutno bili neaktivni, dapače, kad sam razgovarao o ovom tunelu Sveti Ilija, istovremeno smo razgovarali i o tom i ja sam iznio naš jasan stav i opredjeljenje i ove županije, evo, u ime vas, tražio da se završi ova dionica kroz našu županiju, a isto tako nama je vrlo važan i ovaj spoj prema Pločama. Podsjetimo, HAC je radove na dionici Ravča-Vrgorac-Ploče privremeno zaustavio zbog usklađivanja rokova iz ugovora o građenju autoceste s novim rokovima određenim u programu građenja i održavanja javnih cesta za razdoblje od 2009. do 2012. koje je Vlada Republike Hrvatske usvojila u prosincu 2009. godine. Dionica od Ravče do čvora Ploče 1 je dugačka 21 km, od čvora Ploče 1 do Karamatića još 6. Na toj dionici 13 je vijadukata u dužini od 5210 metara te 5 tunela u dužini od 3640 metara. Riječ je o jednoj od najzahtjevnijih dionica autoceste od Zagreba do Dubrovnika. Od Ravče do prvog vijadukta Gradina, autocesta je u završnoj fazi, nedostaje samo asfalt. Onda se počinju redati vijadukti i tuneli do Vrgorca. Na samo 10 km predviđeno je 5 vijadukata i 1 tunel. Dionica od Ravče do Vrgorca u dužini od 10 km je pri kraju. U promet bi trebala biti puštena do kraja ove godine. Na dionici od Vrgorca do čvora Ploče 1 zemljani radovi su u završnoj fazi. Najzahtjevniji objekti su dva tunela, mali prolog i šubir u dužini od 2 km.
Splitsko-dalmatinski župan Ante Sanader, ravnatelj županijske hitne medicinske pomoći Leo Luetiću, uručio ključeve 7 novih potpuno opremljenih sanitetskih vozila. Riječ je o novim vozilima moderno opremljenim koja će svakako pridonijeti kvaliteti pružanja hitne medicinske pomoći. Osim Splita, nova vozila će ići u Vrgorac, Omiš, Makarsku i Trogir. Sredstva su decentralizirana, sredstva Splitsko-dalmatinske županije, vrijednost je oko 2 milijuna i 800 tisuća kuna. Riječ je o novim vozilima Volkswagen s pogonom na sva 4 kotača, to će uvelike pridonijeti kvaliteti pružanja hitne medicinske pomoći jer ta vozila mogu po svim vremenskim uvjetima obzirom na pogon voziti. Tako dalje, mi prema planovima razvoja hitne službe moramo u gami vozila imati takva vozila koja imaju pogon na sva 4 kotača. Ona će biti prema potrebama podijeljena u različite jedinice u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Starost voznog parka mora biti 4 godine, to smo uzeli kao svoj strateški cilj. Sad je ona 6 godina, znači još ima starih vozila i to moramo to smanjiti jer ovo vozilo ne smije biti u situaciji da se pali, a da bude neispravno. Ulaže se i u druge segmente, najveći nam je problem, ovo praktično prostorni problem ovdje u Splitu jer mora se tražiti rješenje za smještaj hitne pomoći u bolje adekvatnije prostore. Ova vozila su prva pomoć čovjeku koji je u problemu, bilo doma ili u prometu, zato ona uvijek trebaju biti dobro opremljena i spremna.